Umirovljenice, umirovljenici, dragi ljudi, teško je nešto reći poslije emotivnog govora vaše predsjednice Jasne Petrović, ali ono što moram prvo reći da sam nesretan što danas ovdje morate stajati na ovom našem prelijepom trgu Bana Josipa Jelačića i tražiti svoje dostojanstvo, tražiti svoja prava, a ne biti kod kuće sa svojim obiteljima, biti negdje na odmoru kao što svi europski umirovljenici to rade. Zašto vam govore političari da ste vi balast? Zašto vam govore da 16 milijardi kuna mjesečno moraju uplaćivati u proračun da bi vi dobili mirovine? A vi ste radili cijeli svoj životni vijek. A vi ste odradili. Bili ste nekada dostojanstveni radnici, a danas ste balast. Danas nama radnicima kažu da smo trošak kapitala, da taj trošak treba smanjiti. I taj trošak svaki dan šalju u Europu i to 1000 ljudi tjedno. I onda se postavlja pitanje, tko će puniti proračun, tko će napuniti proračun iz kojeg će se isplatiti plaće 250.000 radnika u javnom sektoru i preko 1.100.000 umirovljenika? Da li Filipinci, da li neki egzotični radnici iz nekih drugih zemalja koje naši dični poslodavci zazivaju? Ne, mi hoćemo da hrvatski radnici ostaju raditi u Hrvatskoj, da hrvatski umirovljenici dostojno žive od svojih mirovina.